Evo da ne jo. Ja sam Džemka Šabanić, majka djevojčice sa posebnim potrebama Ermini, koja ima 25 godina. Nemam riječi, ni najgore riječi da kažem. Šta se mislim o tome? Mislim sve najgore. Ogorčena, pretučeno dijete, pretučeno moje dijete, pretučeno naše dijete. Jer ja u tom djetu vidim svoje dijete. Šta posle nas? Ja sam na tabletama to ovo dana, kako se to desilo. Ja sam Amina Lajm, majka sam djeteta s poteškoćom. Na svu sreću moje dijete nije ovdje. Zdravi smo pa se brinemo o njemu, također mali 100%. Ovo je nešto što je nedopustivo. Ja iskreno evo dvije noći ne spavam, znači mene je tako reći smorlo ovo. Znači ja ne mogu da vjerujem. Mi svaki roditelj s poteškoćom u ovom djetetu, znači koje zlostavljaju, ponižavaju, udaraju, mi vidimo našu djecu. Mi smo ti potencijalni roditelji jer mi imamo najveći strah šta s našom djecom postane. Ministar kaže, vi ne znate ni zašto protestujete. E to je ono gdje sam se osjećala sinoć u, ne znam, 12 sati da hoću da vrištim, znači da mi ne znamo zašto protestujemo. Nas je ovo slomilo, znači svaki od ovih roditelja prolazi, znači, kroz s ovim djetetom, ovo je nedopustivo. 10 puta cifra koja dođe s mi najbolje znamo zašto. Ja ću zamoliti predsjednika Unije osoba i organizacije osoba sa invaliditetom. Vahidin Urkić, Unija osoba, organizacija osoba sa invaliditetom u Federaciji B. Glavni zahtjev naš je smjena trenutnog rukovodstva Zavoda Pazarić, znači direktora i uprave, hitna smjena i to ćemo dati rok 7 dana vladi Federaciji i resornom ministarstvu da izvrši smjenu. I također da u kratkoročno se poboljšaju uslovi kako za korisnike Zavoda Pazarić, tako i za zaposlenike, jer znamo da su ovdje ljudi malo zarađuju, da je to težak posao, da većina njih radi časno i pošteno svoj posao. Tražit ćemo tematsku sjednicu predstavničkog doma parlamenta Federacije gdje tema neće biti samo Pazarić, nego sve, cjelokupna problematika djece i osoba sa neratnim invaliditetom. Zatim tražit ćemo da tužilaštvo u nulti prioritet stavi i izvrši ovdje istražne radnje u Zavodu Pazarić, te da pored ove osobi koja je direktno tukla mladića s poteškoćama u razvoju, sankcioniše i druge osobe po rukovodnoj liniji. Ovih nekoliko dana, a sve mu nastalo, oni izbešavaju iz 2019.